Ona bi danas bilo podijeliti kašari. Ja sam na njih. Ali evo to je odluke onako. Realizacija potropiću ovako. Da ti rekao komuke španjeri. Kako se makit ne?
3 u ocjeni vrlo dobar i 2 u ocjeni odličan. Neću sad ići od zadnjega jer idemo od prvi vrlo dobar. Kako se zove pas? Aslan. Aslan od Nikoline. Drugi vrlo dobar Šapa ili Zara od našeg najmlađeg vodiča. I treći vrlo dobar Brut od Mihajla. U odličnoj ocjeni imamo, drugi odličan je Enzo od Postića i današnji pobjednik, prvi odličan je titula CCT je Zulu. Dafi. Čestitao, bravo. Kolega, hoćeš im malo nešto reći? Ja reći? ću obrazložiti samo ovu titulu CAC, as koji sam gledao više puta, sudio više puta. Moram napomenuti kako me prošle godine u jesen na kupu Svetog Huberta u Hercegovini oduševio po najgorem mogućem vremenu i u trenutku kad je markirao divljač bio je takav pljusak da niko normalno to ne bi išao, su bi napustili utakmicu, niko ne bi završavao uopće utakmicu. Tad je Zoki išao u realizaciju sa tim sobom i tako i oduševio me taj dan. Promijenio je moje viđenje o tom suzu, ja sam njega znao kao kvalitetnog psa, ali taj dan je postao vrhunski u mojim očima. Jutro smo opet malo razočarao na terenu, imao više stanje u prazno i tako, međutim sada u ovoj utakmici sve ono što mi jutros razočarao to je sada podigao na jedan viši, daleko viši nivo. Postavlja se na terenu onako kako treba, postavlja se na vjetar onako kako treba, otvara dovoljno široko lijevo, dovoljno široko desno, petlju lijevu kako treba, zatvara desno, zatvara kako treba, sve kako treba, dolaskom u zonu mirisa, lijevak čak u nekim trenucima i više nego što treba, što dlaki ptičar, onako, baš onako kako treba, staje sigurna marka, vodič dolazi, kreće u realizaciju, pas kreće u realizaciju, apsolutno korektan na poljetanje, apsolutno korektan na pucanj, u nastavku turnasa, pronalazi drugu divljač odmah nakon 50 metara, ponovo staje u marku, ponovo apsolutno korektan prilikom markiranja, kreće u realizaciju onako kako treba, na podignutu divljač ostaje korektan na polijetanje, korektan na pucanj. U nastavku turnasa ponovo ga šaljemo, ponovo treća marka, ponovo apsolutno siguran, izuzetno čvrsto stajanje u realizaciju, kreće zajedno sa vodičem, podiže divljač, ostaje korektan na polijetanje, korektan na šus, na hitac i nakon toga završavamo turnus sa zatvaranjem još jedne petlje. 3 100% čiste situacije, savršeno odradio, perfektno, vođen odlično, čvrstom rukom, onako kako treba, bez jedne jedine greške u ovom turnusu i evo iskreno rečeno, u mojim očima je podigao stepenicu za još 2 koplje više. Zoki, hvala ti na to. Hvala. Ja još jednu stvar moram reći, što se tiče oštomotnih Njemaca, ja sam držao i ne uzgajam ih preko. Što se tiče oštomotnih Njemaca, prije 30-40 godina u području tamo Velike Gorice bila jedna ekipa ljudi koja osobno sve poznajem, ne znam, od Petrlina, Prahina i Jagodića, Zokija Postića, njegovog oca Keniga, šta ja znam, i tamo bilo je puno ljudi koji su znali nešto šta je kinologija, koji su znali šta je pas. Sjećam se Ajše, sjećam se tvoga Arka, sjećam se svih tih pravih pasa, Keša, Daga, svi, ono što je bilo Petrlinove kuje, Kenigove kuje i tako. I dugo godina nismo imali kvalitetne oštoblake. Tu kod nas na vašem terenu je bila jedna jaka, vrlo dobra ocjena. Međutim, oštoblaki su propali, ja bih se usudio reći, za 2 stepenice u cijelom svijetu. Kod vas se ponovo u Velikoj Gorici stvorila jedna generacija, sad u ovom trenutku ja vidim jedno 4-5 kuja koje su izuzetno kvalitetne kuje kakve drugi nemaju. Osim Cakićeve Bolivije, kuje u tom rangu ne znam da iko ima od uzgajivača i ponovo se nakon 40 godina vraća jedna priča vrhunske kapitalne kuje, nekoliko kvalitetnih ljudi koji mislim da će to ponovo dići na jedan drugi nivo. Okolo nema tako kvalitetnih pasa. Milan,
i Zdena Vidačić ovdje na našem terenu isto pokušavaju ponovo gurati te pse. To su ti psi koji su krenuli od mene iz Slavonije i od njih iz Velike Gorice, neki veliki kvalitetni psi. I ja se zahvaljujem i Milanu i Zdeni što pokušavaju ovdje gurniti te kvalitetne pse. I Milan, ovaj pas Esot je izuzetno kvalitetan pas. Znači pas, ako ga napraviš kako treba, u rangu velikih pasa za titulu, radi, stisni, uloži u toga psa, sve vrijeme uloži u njega, on može napraviti čuda. Imaš ljude, znam da si dobar s njima, da si poveži se, treniraj, možda zajedno nekad s njima, ti kod njih, oni kod tebe, malo neka ti pomognu, ako treba daj psa na korekciju na jednu sezonu, neka naprave nešto od njega. Imaš izuzetno kvalitetnog psa. Ja bih se usudio reći od Oštrlaka i Švaba da ovdje na području Slavonije, zaboravimo Veliku Goricu sada, za 3 koplja odskače od svih. Ja ne znam da taj pas kapario koji je do sada. Nema veze, ali to je pas u kojega treba ulagati, taj pas odskače, nema veze, taj pas odskače za 3 klase od svih ostalih u Slavoniji. I to je pas u kojega treba ulagati, trošiti vrijeme i budućnost je pred njim. To smo se složili oba dvojica, ja sam ga vidio u prvoj utakmici danas, to sam isto rekao. Šličan Ivici rekao, sad ću obratiti pažnju na ovoga da vidiš kako mu je dobar taj pasić, ali nije dorađen. Problem je u vodiču. Sve smo ti rekli, sve smo vidjeli, potrudi se, imat ćeš konja za trku. Pa za velika djela, definitivno. Završnice. Anatomski građen onako kako treba, ja bih se usudio reći jedan od najbolje građenih pasa koji su ovdje danas pristupili. I ta njegova anatomija mu omogućava taj lagani galop i to da se ne umara, čvrsti lagani galop, i ta njegova prirodna kondicija mu daje, kako da kažem, daje mu prednost pred ostalim psima. To sve treba znati završiti. Ima onu drskost oštrlakog Njemca u onoj marci danas koju je on napravio ovdje u ovom prvu utakmicu nisam gledao, ali u ovoj drugoj utakmici ona tipična marka koja, znaš kako sjedneš na guzicu kad je vidiš. I tad ti se marka ureže u sjećanje i tu marku pamtiš cijeli život. U takvog se psa isplati ulagati. Hvala na lijepim riječima. Dobro ocjeni, prvi odličan. Aslan, ne znam, nešta. Pas koji nema ni 2 godine, ali tako? Pas koji je, mole? Da, pas koji na terenu, onako, kako da kažem, uvijek, nikad taj pas neće biti stilista do bola, ne može, jednostavno ne može sa tom građom tijela. Međutim, pas, ja bi se usudio reći, što se tiče galopa, što se tiče stila, brzine i svega toga, to je jedna jaka četvorka i to mu je plafon. Međutim, što se tiče mozga, kad bi mogao dobiti pas ne 5, ja bi mu dao 10, ja bi mu dao 2 mozga, dao bi mu, što se tiče kvalitete nosa, ja bi stavio puta 3, izuzetno jakog njuha, izuzetno jakog mozga, inteligentan, pametan pas koji sa 2 godine onako mi ostane u sjećanju. To su rijetki psi koji u toj dobi pokažu vrhunske elemente vrhunskog lovačkog psa. Međutim, ja mislim da će to biti jedan jaki hubertaš kojeg ćemo za 2-3 godine gledati na svjetskom tronu, a za utakmice gdje se natječu nekakvi veliki stilisti, to je njegov plafon jaka četvorka. I tako. I mislim da je pas koji, zapamtite toga psa, gledat ćete ga na postelju vrlo brzo. Hvala. Prvo bih se zahvalio gospodi sucima na izuzetno dobrom suđenju, korektnosti i svemu po ovom teškom vremenu. Hvala vam, namučili ste se danas. Svim natjecateljima zahvaljujem se na današnjem sudjelovanju, da uveličamo ove priredbe 2 koje smo imali. Puno hvala Zokiju. Zoki, hvala ti što si došao i što guramo to i nadam se da će u ovoj godini i drugoj godini biti još bolje. Hvala svima. Tičari organizacije kluba njemačkih oštrlakih tičara je privedeno 16 pasa, od 16 pasa po izuzetno visokoj temperaturi, ali jako lijepim terenima, prekrasnoj divljači i sve ostalo. Utakmicu je završilo ukupno 6 pasa. Od toga imamo
Sva 3 psa u ocjeni vrlo dobar, tako je. 3 psa u ocjeni odličan i 3 psa u ocjeni vrlo dobar. Ukupno je osvojeno 6. mjesto, 3. vrlo dobar je pas Brut sa Zlatnih polja, gospodina Mihala Sekeriša. Čestitam, Rodovnica je kod tebe, dođi da ti čestitam. Čestitam. Hvala. Ukupno osvojeno 5. mjesto, 2. odličan je osvojio naš najmlađi natjecatelj sa svojom kujom Zarom od Postića. Ja bih pohvalio vodiča zato što ima hrabrosti, zato što ima srca doći na ovako natjecanje, natjecat se u konkurenciji sa svjetskim prvacima i ostvariti rezultat. Svaka ti čast na tome, jedan lijepi aplauz, jedno izuzetno lijepo i plemenito iskustvo, korisno iskustvo koje će mu sigurno pomoći u daljem natjecanju. Evo, ukupno osvojeno 5. mjesto Zara od Postića. Anija, Ajde, stani sa sucima. Čestitam ti. Ukupno osvojeno 4. mjesto, prvi vrlo dobar opet pas Arslan. Nikolide Košćević koji je pokazao izuzetno temeljiti rad, izuzetno kvalitetan njuh, kvalitetnu dresuru, poslušnost, korektnost na polijetanje, na hitac i sve ostalo. Nikolina, ja ti čestitam na tome, 4. mjesto. Rodovnicu sam ti dao, tako? Dobro. Ukupno osvojeno 3. mjesto, 3. odličan je pas Enco, jedan lijepi pokal za vodiča Zorana Postića i njegovog psa Enca. Hvala. Čestitam. Sorry na greškici male koja nas je blokala. Nenamjerno. 2. odličan titulu Cacti je osvojila Ženka Dream. Prvi natjecateljski broj, koja je pokazala izuzetno kvalitetnu dresuru, izuzetno kvalitetne prirođene osobine, odličan njuh, odličnu marku, apsolutnu sigurnost u vođenju, korektnost na polijetanje, korektnost na hitac, pokazala nam kako se lovi. U početku prvih nekoliko minuta je to bilo natjecanje, a kasnije je pokazala i ispričala jednu lijepu priču kako izgleda lov na prepelicu. Do kraja turnusa 4 divljači bez greške. Evo, za taj rad je ukupno titula Cacti. Natjecanju za specijalne utakmice za njemačke oštrolake ptičare osvojio pas Dafi, titulu prvi odličan Cacti. Napravio sve ovo isto što je sestra napravila, samo nam je ispričao još priču, jednu simfoniju o tome kako se love prepelice. Sve to što je napravila Dafi je napravio i on samo na još malo ljepšem, gracilnijem, elegantnijem nivou. Zbog svega toga, Zoki, ja ti čestitam, titula Cacti HR pas Dafi. Sad ovo su... Ispred kluba njemačkih oštrolakih ptičara sve vas skupa još jedanput lijepo pozdravljam. Zahvaljujem se na učešću koje ste danas ostvarili na današnjem ispitu. Znači nije ispit samo ovi pehari. Ispit je zamišljen da vidimo ko šta ima i ispit je zamišljen da zajedno idemo naprijed. Tu se pokazalo da smo napravili dobre oštrolake ptičare. Nikolina ima izlegla, ima Vilma izlegla, imam ja, ima Sovina, ima Šuvak, sutra će imat. Znači to je cilj zapravo našeg druženja, nije osvojiti pehar. Cilj je da se u rasi ide naprijed. I kad vidimo i našega Brunu koji je danas prezentirali jednu mladu kuju pa je vodil staru kuju, na tim osnovama moramo graditi budućnost. Na njemu i na tak sličnim, ne na Šuvaku koji je mlađi i to je zapravo cilj našeg druženja. Svima skupa još jedanput se zahvaljujem i želim vam da se drugi put isto ovak skupa nađemo i da se opet družimo uz jedno uz prijateljski razgovor i uz komentare bez žalosti. Jer ako danas smo vidjeli pse koji su u prvom turnusu imali loš turnus. Nije se poklopilo vrijeme, uvjeti na terenu. Mi to samo razmišljamo, a psi osjećaju. I nije išlo. A danas popodne su ti isti psi napravili vrhunske rezultate. Znači radi se o dobrim psima. Nije greška u psima. Greška je u vremenskim uvjetima.
A da bi to mogli razumjeti, moramo biti na terenu, moramo se družiti, moramo komparirati jedne s drugima i sigurno budemo došli do vrhunskih rezultata. Već ih imamo. Oštolaki psi u svijetu, ima ih. Ali Nikolina je pobjedila svjetsko prvenstvo, Vilma je pobjedila svjetsko prvenstvo, ja sam osvojio svjetsko prvenstvo sa oštolakim psima. Znači, budućnost ima temelje i sigurno se bude još o njima pričalo. Hvala vam na pozornost. Čobana će se ohladiti. Može i poslije, dobro? Može. Joe! Sedi. Joe! A ju šta je paca, Bog. Ajde sad.